Sale iz knjige od pastora Jamesa je bila škola Svetog Duha. Ajmo, gospodine Isuse, hvala ti za današnji dan, za tvoju dobrotu i ljubav, za riječ koju si poslao, za ono što uvijek zapravo ti nama govoriš, kako god to izgledalo, da zoveš i tražiš naša srca, da tražiš tu malu iskru vjernosti u nama, gospode, da ti predamo svoje živote, svoja bića, da se uvijek i u svemu na tebe oslonimo. Molimo te za današnju lekciju da bude blagoslov svima nama, blagoslovi su one koji su danas morali ostati raditi, gospodine Isuse Kriste. A htjeli su biti ovdje njih posebno blagoslovija, što je molio apostol na početku, posebno blagoslovi pastor Kej, gospodine, pomozio u svemu. Pomozio da je ona danas ima dan odmora, da je ona danas nađe u tebi utočište i okripu sve ono što joj treba, gospodine. I mi te hvalimo i slavimo zbog jedinog imena zbog kojega smo ovdje, to je tvoje sveto ime. Ime gospodina Isusa Krista, amen. Znači, 7. Postati stvaran svjedok. Prije nego što postanemo nova osoba i svjedok, moramo imati duboku sigurnost kako stvarno pripadamo gospodinu i Božjem kraljestvu. Dubok osjećaj pripadnosti smješten je unutarnjeg čovjeka zbog djela Svetog Duha. To piše ovako, 1. Ivanova poslanica, 5. poglavlje, 9. i 10. stih. To je ono što se danas radi. Ako dakle primamo svjedočanstvo ljudi, svjedočanstvo je Božje veće. Ovo je naime svjedočanstvo Božje. On je svjedočio svom sinu, tko vjeruje u sina Božjega, to svjedočanstvo ima u sebi. Tko ne vjeruje u Boga, pravi ga lažcem, jer ne vjeruje svjedočanstvu koje Bog daje u svom sinu, a u Ivanu isto tako piše, tko ima sina, ako nema sina, a to ćemo uskoro čitati. U poslanici Rimljanima 8. poglavlje 16. stih kaže, Duh, znači Sveti Duh, svjedoči zajedno s našim duhom da smo djeca Božja, a ja ću reći da ono smo mi prestali biti djeca Božja. Ovi mladi koji tek stasavaju na previjeru nauke slično, oni su djeca Božja. Oni tek trebaju ući iz grade, onda s Bogom ući vodu krštenja i sve ostalo što ide. Amen. I što treba biti ovog ljeta. Ali mi ostali koji smo već tu neke godine koji smo završili ovaj onaj vjeronauke i znanje, glava nam je puna znanja, onda je vrijeme da to primijenimo u praksu, to znanje. Uzalud je znanje ako se to ne primjenjuje u praksu. Što vrijedi da je gospodin Nikola Tesla ostao i razmišljao do kraja života? I u glavi odano smisla kako stvoriti ovu izmjeničnu struju, a nikad ništa nije učinjeno. Kako mi danas živimo? Ona Amerikanac je izmislila isto smjera, ona nije za ništa. Ona je kratkog dometa, veliki gubici, ne može se prenositi na daljinu. Znači, od svega ovoga što imamo danas nije bilo ništa. Nego je on znao da to treba onda staviti u praksu, nešto s tim raditi. Nekako to u stvari, to nešto čini, znači onaj poziv, ono svjedočanstvo Bože koje Bog stavi u tebe svojim duhom, je ono nešto što tebe treba usmjeravati u životu. Ne posao, ne trebate posao usmjeravati u životu, ne znam ja što, muž, žena, kogod bio. Nego onaj poziv kojega ti Bog stavio, on treba biti tvoje usmjerenje, on te treba voditi naprijed. Kad te on vodi naprijed, onda ćeš hodati stazom pravilnosti. Amen. Inače ti hodaš svojom stazom i čudiš se zašto se ovo ovako i zašto se ono onako događa. Zašto što nisi stavio njega na prvo mjesto, a da njega stavimo na prvo mjesto, to znači da su svi drugi, svi su na drugom mjestu, treće, peto, sedmo, ne znam koje. A nedjelju mu 11 pogotovo, svi su tamo negdje. U Ivanovoj poslanici čitamo da je pravi vjernik, što smo čitali malo prije, ima svjedočanstvo Božje u sebi. Božje svjedočanstvo je sigurnije od bilo kojih svjedočanstva ili ljudskog dokaza. Svjedočanstvo ili dokaz Svetog Duha u nama čini da znamo ono što smo malo prije rekli, Bog nam je dao život vječni i taj je život u njegovu sinu. Tko ima sina, ima život, tko nema sina Božjega, nema života. Prvi Ivanovo 5. poglavlje 11. i 12. stih. Vi imate sina, imate život. Amen. Jer onaj koji nema života, koji nema sina Božega, on ne može ni biti u zajedništvu. Vidite, Božja kaže, bezbožnik se neće održati u zajednici pravednih. Može li se to odglumiti? Ma sve se može odglumiti. I sve se može pretvarati. Ali ono za što nas Bog zove, ako se ova, a to ja znam da mnogi to vole o tome pričati i govoriti, čačka po internetu, posljednja vremena,
smak svijeta je blizu, uskoro će kovni svjedoci otići u nebu, njih 140 tisuće, a ona ostala 3, 4, 5 milijuna kovni svjedoka će izmisliti, koji je kriv, nisu bili pravi kovni svjedoci, što god već bilo. Bog je onaj koji te pozvao i on te odabrao u svoje kraljevstvo, baš tako kakav jesi, da daš svoj doprinos, to je dokaz da je Boži život u tebi, da daš svoj doprinos. Tvoj doprinos iduću nedjelju budi prvi ovdje. Pokaži svima, evo sada vidiš da možeš, evo sada vidiš da smeć. Možeš doći ranije. Ko kaže da ne možeš? Osiljenost, niko drugi. Unutarnje svjedočanstvo duha je takvo da svaki kršćan zna kako mu je Bog dao vječan život. Postoje velika razlika između ove dvije tvrdnje. Nadam se da će onaj dan, jel, spasit se, ne znam ja što, ili ima spoznaju da zna da ima vječan život. Ja znam da imam vječan život, to nije zbog mene, to nije po meni, to nije od mene. Amen. Dano vam je nebeski otac kroz svog sina kad je još poslao svog svetog duha i zapečatio ta zalog baštine. To nema veze sa mnom, ali mene tješi i hrabri i uziže moju dušu da ja znam da je u meni vječan život. I da ja ne čekam jedan dan kad ću ja nešto, nego ja već to sad živim. Već sad gledam ovim očima, ali gledam duhovnim očima. Amen. Tako trebate gledati na život. Neki to što niste naučili. Još uvijek gledate ovim zemaljskim tjelesnim očima. I onda vam se sve nešto čini ovako i onako. Trebaš gledati duhovnim očima. Makar najkad u Hrvatskoj nema ništa veze s Biblijom. Ali ti moraš tako gledati zbog sebe. Jer Abraham bez nade oslonjen na nadu. Da je on gledao koliko on ima godina, koliko žena, pa ja sam imao to iskustvo, ne u toliko mjeri kao on, da sam ga imao. I znaš što to znači, tako osjeća se i čega ti sve to. I uglavnom ti ljudi dolaze soleti pameta, Bog će dat, Bog će učiniti, bla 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 bla. Bolje šutit, ne priđa glupost, ako ti Bog nije dao da govoriš. Ali kad dođe vrijeme i kad Bog pošalje reći, onda se to dogodi. I onda to bude. Zato što on pošalje riječ? I hvala svim doktorima, hvala svima njima na svemu. Ali kad je Bog odlučio da se to dogodi, dogodilo se. I tako je bilo s Abrahamom i Sarom. I tako Bog želi da bude i s nama. To nema veze s tim jesi li ti pozvan u neku veliku službu, te to nešto. Uopće, volio bih da neko isto mi kaže šta to znači velika služba. Ja još nisam shvatio šta je to velika služba, šta je mala služba. Kad su avion... Jer vrijeme je skuha ručak ili oprat suđa. Ajde, ko će mi reći? Ajde. A šta ćeš sa služi ako stane prljav, u čemu ćeš kuva ona? Uvijek je to isto. Uvijek je isto, jedno bez drugog ne ide, treba biti spojena, vjera i djelo. Znači, dok kuha ručak, već zna da me čeka pranje kuha. I onda mi splasne Masterchef u meni. Lako li onako bi Masterchef kad drugi radi sve za tebe, okej? Ne kaže da treba dogura do te razine, ali sve drugi radi. Ali oni započinju tako što peru suđe. Pereš suđe, najniže poslove, guliš kapulu. Daju ti onu vriću od 10 kila i guli kapulu cijeli dan. Ili onu od krumpira i guli krumpire. A ti sanjaš one miševinove gume na restoranu, onda se zvijezdice. Da ćeš imat. A ti guliš krumpire i pita se zašto ja guli krumpire. Zato u kršćanstvu kogod preskače razine odrastanja dobro ne završi. Ostane čopa. Jer to ti je koji u školi. Ne možeš ti iz prvoga u četvrti. Možeš ti biti pametan. Budi ti pametan kako hoćeš. Ali ne možeš. Jer između drugi i treći razred. Ima nekih ljudi, ja znam, oni uspiju to nekako. Ali to je jedan među ne znam koliko, jel, milijuna. Oni zapravo dokazuju da je to nemoguće. Baš zato što ih tako malo. Moraš i sve korak po korak, korak po korak, zbrajanje, pa oduzimanje, pa množenje, pa dijeljenje. Kuku. Ja znam, i kroz svoju djecu kad su došli do množenja, dijeljenja, to isto kola Mount Everest se pojavio. Šta je ovo, da? A jedan put kad ono naučiš na pamet, što imaš da smišljaju ugled 3 puta 3, da, 3 puta 3. Kalkulator. Jedan put naučiš tablicu množenja na pamet, znaš sve, tako je u Kristu treba biti. Ti znaš da imaš taj život, taj tablica množenja u tebi. I niko ne može izlaziti van kaj ne može promijeniti. Oni na kompjutera mogu raditi što god hoće, ali ono svjedočanstvo koje u tebi ne može niko.
izjava o nadi i spoznaji suprostavljene su poput očaja i pouzdanja. Udaljeni su jedno od drugog kao što se držanje za splav usred oceana razlikuje od vožnje prvom klasom u velikom prekooceanskom brodu. Ovo je dobra usporedba. Držiš se za splav i nadaš da se neš smrziti u moru. I ljudi zaborav da se ti u moru smrzneš, da je najtoplije Karibsko more, ti se smrzit nakon nekog vremena. A da ću spomenuti kad ti počnu gritka dole prste, kad dođi. A ovdje ploviš u beloj lađi i gledaš od ozgo i uopće te nije briga. Drugi su tamo koji voze, upravljaju i sve rade, tako? Ti samo šetaš po brodu, uskočiš u bazen, okole mora, ti skačeš u bazen, pun klore. Odeš u kuhinju, pojedeš, vratiš se i kao putovao sam krstarija, sad ja to još nisam shvatio, nemojte, ako je neko krstarija, nek mi oprosti to. Pa gdje si ti bio? Mislim da na brod. I izašao u Split ono jedan dan kad je pustio ono 3 sata. I onda ih domaćini dočekaju srdac. Tako? Samo ako vade treći cijenik, ima prvi, drugi, zadnji, treći cijenik. Evo ga, ovo sad cijeni danas. Kako sad ono da 10 eura za vas? Bilo kome. Jao. Dobre. Zaostavimo se za trenutak i pozabavimo rečenicom iz 1. Ivana 5.9. Ako primamo svjedočanstvo ljudi, svjedočanstvo je Božje veće. Tijekom cijelo života temeljimo većinu svojih djela na svjedočenju drugih ljudi, od kojih neke nismo nikad ni vidjeli. Kako to? Vjerujemo vijestima, gledamo vijest, dok ne poznemo depresiju. Vjerujemo naljepnicama. Meni su najdraže ove reklame za zdravlje, ove za lijekove, jer svaki dan oni misle neki novi lijek. Nema, ma ne, ali on kaže, možeš ti biti čiju, brza ona, ako si malo slabije čuješ, ne čuješ ništa. Evo ovo kad popiješ, to kosti očvrsno, od ovoga ti se vrati mladost, od ovoga ti raste kosa, od ovoga ti nokti sami rastu i bojaju se, ne znam ja što. Jer ljudi to kupuju. Da, da. Zato što vole laži. I još kad mi kaže klinički testirano, na kome? Na životinju. Na čemu? Na zerdanu. A ne znam koliko je puta pokazano, da to nema veze s pamjeću, nikak. Nikakve veze s pamjeću. I da ti proizvodi uopće unutra nije to nešto o čemu oni govore da je. Ali se dobro prodaje. I zato što se dobro prodaje, dobro je televizija, reklama pa naplaćuju. Recimo, afrička šljiva. Koliki mi ona ljudima pomoga do sve. Ja sam odlučio, sad sam naručio se iz Afrike za sadiću, sve oko kuće afrička šljiva i prodavam. Da bude više Hrvata. To je nevjerojatno. Nevjerojatno. Ili... Nabavila mi je neka krema od kakao. A grehote ljudske i zla je upakost. Zašto kakao služi? Da se pravi čokolade. Pa ne da ga mažem po rukama i nogama. Pa te pojede. Grehota živa. Dotle je došlo. Nisu više dobre ove neke klasične normalne kreme koje su neka bile. Ta, prevaziđeno sve. Nego mora biti nešto. Sad su otkrili južno, ono, u prašinu, u Brazilu neku novu biljku, jer tamo je, niko nije, ne zna ni koliko ima biljaka i životinja, to nije niko nikad ni istražio, ne može istražiti. I ta je najbolja, sve riječi. Reći ću ovako, kad isto kao inju za sad, sve riječi. To ću osjećan utro kad se probudim da sam mlađi, ono, baš znaš, pun snage i energije poleti. On kad pijem tensi leži. Ja ono gledam. I mislim, ne mogu vjerovat. Kad oni to stave na TV, to su reklame koje koštaju. Puno više nego ono novine. To znači da se to prodaje kao ludo. Kao ludo se prodaje. Ja ono odmah u cilu i... Popije se leži na vod. A šta ćeš? To ti je ljudska svjedočanstva. Kaže ovako. Unato činili se da smo ponekad dobili pogrešne informacije, gdje god bilo, svugdje smo i dobili pogrešne informacije. Nastavili smo vjerovati svim obavijestima koje su nam dane u različitim oblicima. Evo, da se ne vraćam u prošlost, ovaj takozvani rat, ovo što se događa u Ukrajini. Jer vi vjerujete onome što vidite na TV-u. Ako vjerujete, vi ste naivni ko najnaivnija ribu ko može loviti na ništa, bez mamca. To je oprano
100.000 milijardi milijuna puta prije nego dođe do tebe. Tu niko ne zna što je istina. Ne znaju Rusi koji optužuju za sve, ali ne znamo ni mi u Europi, pojma mi nemamo što se tamo događa. Pojma. Nego samo dobiješ ono nešto. Servirano i to ti je tu. Pa ti sad to gutaj ko kečik, to su neke ove riječi, som. One kao sve gutaju, ništa ih nije briga. Sve gutaju. Apostol Ivan je rekao po nadahnuću Svetog Duha. Opet isto. Ako primamo svjedočanstvo ljudi, svjedočanstvo je Božje veće. Odgojen sam u crkvi još otkako sam bio mali dječak. Ja nisam imao te sreće. Odgojen sam van crkve otkako sam bio mali dječak. Nisam se ni približio crkvi otkako sam bio mali dječak. Nisam ni znao da postoji crkva otkako sam bio mali dječak. Promatrao sam mnoge stvari koje se dešavale kod oltara. Vidio sam ljude kako dolaze traži Božje lice zbog osjećaja krivnje. I zato što im osoba koja služi propovjeda evanđelje pružila priliku. Ovo je samo malo ozbiljnije, ovo je za sve bilo ko za šalica, ali ovo je sad ozbiljnije. Između onih koji su odazvali poziv na oltar, promatrao sam uglavnom dvije vrste ljudi. Prvi su oni koji su istinski iskreno priučeni djelovanje Svetog Duha, a to ne može ako ti nisi otvoren Svetom Duhu. Amen. Amen. Ne možeš ti doći čekati da tebi sad nešto Bogu i da jedan put dotakne srce. To tako ne ide. Nego ti već imaš otvoreno srce. Amen. I onda je njemu lako uzeti za ruku i digni sa stolice. Isto onom čovjeku je rekao isto ustani, Petar je onom je rekao ustani. Da on nije htio ustati, što bi se dogodilo? I sada bi dodao na nas, našli bi ga tamo koliko vrata, sredi i ne mrda. Znači ti moraš imati u srcu već tu želju, tu spremnost da ustaneš. Da učiniš nešto. I onda kada on to kaže, tebi je tu živanca, ti jedva čekaš. Ustati krenuti. Što god bilo, predarom i pretovom. I to su onakvi ljudi kakve Bog traži. I onda tebi nije teško pokajati se, nije ti teško pustiti suzu, nije ti teško dignuti ruke, nije ti teško pjevati, plesati, što god treba. Jer te je srce omekšano, otvoreno, preorano je. Boga je preorao i ovo jutro. Ali ako ti ne daš da ti onore, onda nastaje oni buseri trave, uvlače se krtice, ne znam nija što sve ne, i zemlja sve tvrđa, tvrđa, pada kiša, evo svako malo, haleluja, nikad boljeg ljeta. 2-3 dana pati, onda se jedan odmori. To više nije ona zemlja koja bi trebala biti. A Bog želi da naša zemlja bude plodna, meka, rahla, što god da baziš. Odmah raste. Odmah raste. Zasađeni pokraj rijeke Bože, oni uvijek rastu i donose plode, više nikad ne vidimo. Tako pišu psalm. Jer su zasađeni u dobru zemlju. A imaš drugu skupinu ljudi u kojoj ja ne bih htio biti nikad, koji su tamo jer imaju zbrkane živote i traže nekakvu pomoć. Znači nisu oni pripremili srce, pa bi ih bilo morati koliko hoćeš. Oni bi samo htjeli jer su čuli da mogu ozdraviti, da mogu ovo, da mogu ono. Ali oni zapravo ne žele Boga. To je ona ista priča, oni samo traže ruku, daj, pijavice ima gdje i kćer. I crkva je puna pijavica, koji samo traže daj mi. A šta ti daješ Bogu? Jer danas sabat, ne Black sabat, ne, sabat, subota, šabat, i mi kažemo, cijeli svijet govori sabat, subota, pa sabat u židovskoj riječi, zanimljivo je to vrlo. Koliko god mi imali, volimo se hvaliti, imamo neke svoje ove sječnje, ožujke, ovo. Što nikome ne možeš ni prevesti, to je nemoguće prevesti, jer ništa ni ne znači, super nešto odlično. Ali subota je uglavnom vezana i svi znaju na šta se odnosi. Znači, dan Gospodnji, prvi dan u tjednu, kad je Gospodin uskrsnuo, učenici se počeli okupljati, a to je bio, pošto je subota bila zadnji dan tjedna, prvi dan u tjednu je srijeda. Nedjelja. I to svi znaju, to je vrlo jednostavno. Ali recimo oni koji se okupljaju u subotu, oni ni znači ne žele prihvatiti da Isus uskrsnuo u nedjelju. Jer piše prvi dan tjedna, a zna se da je subota zadnji dan tjedna kod Židova. I nema tu sad... Ali pošto ti srce nije otvoreno, onda ti počneš mudrovati, počneš pametovati i onda ti sve možeš izvrnuti u krenutu Bibliji. Tako su nastale svakakve ludosti budalašte. I učenici su došli i sastajali se. Znači, to su ljudi koji traže ruku, a zapravo ne traže srce. Ili ono što David kaže, tvoje lice, Bože, ja tražim, tvoje lice.
Što traži zaručnik od zaručnice? Poruke preko WhatsAppa. Ili lice tvoje, kako ćete vidjeti, o dragana moja najdraža, jesi najljepša dok se ne udaš za mene. Najljepša si, najdraža si mi, nikad Bog nije stvorio ljepšu ženu, ma kakva Eva, šta je, šta je, šta je, sliči. Da ti vidiš moj dragu, nakon 30 godina dragu. Kuku, njama. Ako ona tebi nakon 30 godina braka nije najljepša, niste te nikad ni zaljubio. Ne znaš ti ni što je to ljubav. Nakon 30 godina braka ti je još ljepša nego nakon prve godine braka. Jer si u početku bio tjelesan. Kao što su tjelesni kršćani pa si gledao očima. Zanimalo te ovo što vidiš izvanka, to ti je bilo važno. Nakon 30 godina nema ništa izvanka. Zanimljivo ga, vjetar. Sve nešto. Sve skrivo. I zato ljubav je davanje. Ako želiš primiti ljubav, moraš prvo dati. Amen. Amen. Prvo dati. Bog u nas treba ljubav da je mi dajemo. I tako se razvija ljubav s njim. On je meni bio super i na početku kad sam tek doživio Krista. Ali ja kad pogledam danas, onda nisam imao veze, blage, nije još ništa za nisam. Pojma nisam. I znam da ga danas više ljubi nego što sam ga ljubio onda. I to svako jedan od nas, i kogod ovo gleda, sluša, mora imati takav stav u srcu, ako ga nema, propuhao je. Otišao mu je motor i treba zamijeniti motor i početi iznova graditi kuću. Ljubim ga danas više nego onda. Ne zato što mi je dao ženu, petero djece, milijune konvertibilnih maraka. Ne znam čega, nema veze nikakve s tim. Ljubim ga zato što vidim koliko me čuva, pazi, brine se za mene. Kako mi oprašta, a ja sam sebi ne želim oprostiti, a kao li drugima. A on prelazi preko toga isto kao da nije ništa, sve u redu. I zato moraš biti zaljubljeniji danas nego onda. To je znak da si u Kristu, da stojiš zdravo na zdravim temeljima. Ako je tebi teško u Kristu, Kristu nije nikad teško za tebi. Kako to znaš? Pa već ti je pokazao kao bio na križu za te. Znači nije nikad tako teško da bi tebi bilo teže nego što je bilo njemu koji je bio bezgrešan. Kad Duh Sveti počne djelovati na nečiji život i udjeli mu obraćenje koje vodi u život, doći unutarnje svjedočanstvo duha i božansko izvršenje. Ljudi će to znati. Kao što ste vi saznali i spoznali svako na svoj način, jednostavno ste znali. I vi to ne možete opisati ni nacrtati pisak, možete li pisati knjigo o tome. Ali kako ćeš ti meni objasniti, tog trena ja sam se obratio, ajde. Tog trena meni se nešto ljudi kažu, u kućanstvu se nešto dogodilo, prelomilo, nešto. Jer ne mogu ja reći šta je bilo. Zna samo, bio sam mrtav, a sad... Živim. A sad vidim, gle, kaže pjesma. Amazing Grace, stara kršćanska pjesma. Ili ona druga, My Chains Are Gone, čovjeka koji je bio robovlasnik. I godinama je trgovao crni rog. Prodavao ih kroz salamu, po 15 zeka. Utovarili bi nabro od 500 crnaca, ako bi došao 50 do Amerike, bilo bi dobro. Oni bi samo putem bacali u more. I tako živio, njega ništa bilo briga. I onda jednog dana, to samo Bog zna kako. Bog mu je pokazao da je on u lance, a ne ti crnci. On ima lance. I onda je nastala ta pjesma. Beskrajna milost i Bog je skinuo moje okove. Moje okove. Ja još nemam okove. Mi nismo kao ona dvojica iz Gadara, ona zavezane, ludi oni. Okolo se lupaju. Mi smo slobodni. I reč Boža kaže, nemojte nikom onda ni dopustiti da vas stavlja okove, bilo kakve vrste. Vi ste slobodni u Kristu. Jedini okove je ljubiti. Zamisli to. To je sve što Bog od tebe traži. Samo da ljubiš druge kao što on tebe ljubi. A to je nekim jako teško. Promatrao sam kršćanske radnike kako nastoje uvjeriti ljude da su postali kršćani, ali bez djela osvjedočenja Svetog Duha. I sad ovdje, pali se ovdje crvena lampica. Ovo je i loše i pogrešno. Čuo sam kako im govore. Vjeruj jer Biblija kaže ako priznamo svoje grijehe, vjera njom i pravedno prostiće nam grijehe, očitice su naše nepravednosti, 1. Ivan 1.9. Vjeruješ li to, ako vjeruješ spašen si. To su bajke. Jer se mora dogoditi prvo pokajanje od... I zato lako ti napuni tako da sve kajmo iz molesti radno grešku molitu, svi se pokajali, nije se pokajali niko.
I crkva raste. I idući put dođu novi, dolaze stalno novi, a niko nikad suzu nije pustio. Niko se nikad nije pokajao ni za šta. I dalje živi kako je živio. I tako se ljude laže, i onda kao crkva raste, probuđenje. Bolje mi je za vrečenje onda. Šta će mi tako probuđenje? Probuđenje znači da će ljudi doći plačući, kukajući, kako kaže, dođite, vratite se k meni plačući, kukajući, posteći. Tucite se u prsa, bičujte se, klečite na kukuruzu, uzite glavu nuzi, pokažite znak pokajanja. Jer to ima krstitelj govori. Pokažite Bogu znak vašeg pokajanja, šta mi dolazite ovdje krsti se? Kad vi to zapravo ne želite, vi to činite zbog drugih. Nego ako se hoćeš krstiti, onda reci, danas ulazi vodu krštenja, umri muški prijatelj ovoj, ali ne idi njoj više. Ne vraća se u svijet, nema više vraćana nazad. A ako se vrati nusi od Bože, smakni mi odmah na licu mjesta. Odmah, oduzmi mi život. Takav stav moraš izgraditi u srcu. Smakni mi odmah, oduzmi mi život, da ne upropasti svoju dušu u vječnosti. Odmah me ubij. I zato nekima se i dogodi, zato što nikad ne otvore svoje srce kako treba, nego idu kao lagat Boga. Aha, lagat Boga. I onda im se počne nešto događati. I nekima se dogodi, pa umiru mladi. Smo čitali ovdje u Korinćanima, čitamo kaj god Gospodnja večer. Kaj god Gospodnja večer čitamo, i među vama su mnogi bolesni i umiru mladi. Pa vi ste oni to i onda shvaćali. Zašto bi neko ko je živ i zdrav, ništa mu nije bilo od jedan put. Večerno tamo gurao onu suva rebra u usta za večer. I ode. Jel me razumijete? Ja govorim ono što piše u Bibliji. Bog želi da živiš dugo, sretno i blagoslovljeno. Amen. Koliko je to dugo, sretno i blagoslovljeno, ja ne znam. Ni za mene, kao ni za vas. Ali to je ono što on želi. I onda nemojmo lagati sami sebe da smo se pokajali ako se nismo pokajali. Zato što svi plaću, pa ja sam govorio bez kao događa se neko pokajanje, morate svi plaću, onda ja ovako stanem. Da ne bi ko vidio da ja ne plaću, ni malo mumljam. Tako da znaš, da, ipak. Sreću. Ili imam one glumačke kapi za oči, one za plać. Ja obično nosim ribku torbu, imam jednu glavicu češnjaka. I kad dođe, ja sam ovako malo. I udri. Nema šta ljudi nisu radili da odgove. A Bog traži iskreno sreći. Ne osjećam želju za pokajanjem. Ne plaće mi se. Ne osjećam želju za promjenom. Pomozi mi Isuse. I on će ti pomoć. Amen. I to znači biti iskren. Znači ne osjećam. Ma nemam volje. Ma ide mi u životu, ide. Sve nizbrdo. Reci mu kako je, nemoj glumatati i skrivati se od Boga. To je najgore. I onda će on moći skočiti i nešto učiniti. A dok ja imam stav farizeja, ja sam pravedan, ja znam Bibliju, svi su drugi u krivu, niko drugi ne zna Boga, pa nisu s njima nije mogao pomoći koliko sam vidio u Bibliji. Njima niko nije mogao pomoći. Oni nisu ni htjeli. On je rekao, došao sam zvati bolestan, ne pravedni, odnosno zdravi. Pojedinac nije spašen sve dok Sveti Duh ne pokrene djelo i daruje mu obraćenje koje vodi u život. Nastavit će uvoditi u istinu o krštenju vodom i krštenju Svetim Duhom. Sve ono što mi činimo. I dati osobi stalnu glas za onih što pripada Božjem kraljestvu. To znači, milije mi je Bože biti u domu tvom. Nego kad njima rode jedan dan u dvorima tvojim, nego da njima rode pšenica i vino, nego da mi daju sad kuću sa 7 soba, da svaki ima svoju sobu, ja i Marijana svoju, odvojenu. Ko plemić, tako su oni žive. Svaki ima svoju sobu. Nisu oni skupa, bez veze. Sve odvojeno, sve da, ma šta će mi to? Šta ima do toga? Kad stane i dođe pred Boga i ona, ma šta kuća? Stan, aut. Oni ićeš. Pa ima onaj nesretnik u pusti na neki šator koji se sakri. Šta sa ja, i ptice prave gnjeza, i koko što kopa tamo. Pa šta sam ja to odručio onda od njih? Ali spoznaja Krista je ono što mijenja tvoj život. I onda koga briga je za kuće, za sve to? Ako na to ja potrošim svoj život. Ima li primjer u Bibliji, ajde da vidim. Čovjeka koji je potrošio život na sve. I starog zajete da vam bude lakše. Viš kako svi znate. Pa ono što preponaš u drugom, onda to primijeni na sebe.
zašto bi ja trošao život da 14 godina gradim sebi neki dvorac? Ej, 14 godina on na to potrošio. 14. Svog života. Hram je gradio 7, a svoje Matanove dvore 14 godina. Pa čovječe, mili. 14 i onih 7, 21. Trećina života otišla. Ono je bar bio Boži hram koji bi Bog dao njegovu moću da sagradi. A ona rekla, sad sam sagradio hram, a sad će Bog sebi napraviti kuću. E, aj, kako niko nema. Sve o zlatu. Sve je bilo o zlatu u njegu. Srebro se smatralo bezvrijedno u njegovo vrijeme. Ima li ko šta srebro nakita? Bacate. Ako te Salomon vidi, nasmijat ćete se po drugima. Bilo je bezvrijedno. Toliko je bilo bogatstvo. I sluge, sluškene, kad došlo na kraljice iz Etiopije, su gledali kako sve poslužuje zlata. Sve je bilo zlata. I sluge od zlata. Ali protrat je život. Najpametnije što rekao u životu, boj se Boga i njemu jedino služi. A ovo je sve drugo, isprazno nad ispraznošću, sve isprazno. Isprazno nad ispraznošću, sve ispraznosti, pusta tlapnja. O, Salomone, na što sam život potrošio. Joj, tata, što te nisam slušao? A kad kaže to tata, to kao da je sad pastor Keo ovdje, pa vaša majka o Kristu vam govori. Na što sam život potrošio, zašto je nisam slušao? Bez veze. Ako ti Bog da, haleluja. Ali nije to smisao života. Dobro, ja planiram neki katamaran. Dvotrupac, pa vidit ćemo. Za vas će biti na sniženju. A on na kraju sezone, kad već sve propadne, onda kad dajem svojima na sniženju. Ni svojima ne dam besplatno. Upravo tako se upoznajemo s duhovnim stvarima u Kraljestvu Božjem. Na isti način Duh Sveti svjedoči s našim duhom da smo Božja djeca. Na isti način stječemo povjerenje i sigurnost da Gospodin čuje naše molitve, da na njih odgovara. Ali kako ćeš to znat ako se ne moliš? Ajde. Kako će dijete znat da ga rodite čuje ako ga nikad ništa ne pita? Kako ćeš ti znat tebe nebeski otac čuje kada ga nikad ne moliš ništa? Kad su tvoje molitve samo trn, nisam mu žudan i to je to. I onda za 7 dana opet, nisam trn, nisam trn i ga od tebe. Šta će on čuti? Nego, kaže, uđi u sobicu jer te niko ne vidi i ne čuje i zatvori se nasamo sa svojim ocima i reći ću ono što piše u Bibliji. Kad kaže da nemaš vremena, lažiš. Kogod to kaže, lažiš? 24 sata. 24 sata uz obaveze koje ja evo imam u životu, koji put imam, pa ne znam što ću. Ne znam što bi još vremena. Što bi izmislio još. Da ne kaže, evo ko pajem rak i ne spava mi se, kada je vruć, ne spava mi se nikako. I noću i dan. Šta sad? Ima se vremena, nađi vremena. Što je pastor Kej govorila, koliko ona mola na početku kad je došla Krist? Ona je u jednom danu izmola koliko neke nisu godinu dana. I zašto onda očekuješ da će se dogoditi čudesa? Daj malo, daj malo. Ono, mrzni, čini nešto. Čini nešto, daj od sebe malo. Oznovi se, namuči se. Možda ti poteknu neke krvave suze pa pomisliš da si stigmatiziran. Pa ti ljudi počnu hodočastiti, ja. Pa krene biznis, dođite kod mene. Od svega se mogu da radi dovoljno, to je sve tako, to je tako dobro. Svjedočanstvo duha uvlači nas u središte iskustva s Isusom Kristom. A to nas čini svjesnima da smo sjedinjeni s njim u njegovom smrti, pa onda pokopu i onda uskrsnu uću. Sve troje mora biti. Nema ti uskrsa bez smrti. I zato umri muški. Možda ti ženski, slobodan. Ali moraš umrijeti da bi mogao živjeti. Bog je tako odredio. Ne možeš samo živjeti, ha! A da nisi umro. Jer novo se vino ne uljeva u. I nova se zakrpa ne stavlja. Stare ga čuje. Gen ih razdere, ne može, puca, kida se. Pa nisu to... Isus to govori zato što on mrzija svoj narod. On je mrzija Židom. I zato je samo zlo govorio. On im je govorio sve ono što oni nisu htjeli čuti. Toliko ih je mrzija. I od jedan put danas primi Sinu Svetog Duha, oh, haleluja, ne moraš se krstiti u vodu. Šipak. To je voćar, tako? Mogranj.
Čipak je voći. Ne može tako. Nego ti trebaš umrijeti. Da bi taj Sveti Duh tekao iz tebe kao rijeka. Kako će teći kad je zagađen unutra? Jel' tako? Jesmo bili zagađeni iznutra? Kako onda sila može čisto teći kad je zagađeno? Bog očisti, on sebi nađe put, ali Bog nas očiste i obale rijeke, da počnu rast nova stabla i sve ono što treba već biti. Da nema bude, da nema smoga više, ničega. I biznis da krene. I da krene poslić, zdravo, cvijeće. Znači, što god bilo. To je ono što pokreće srce u tako radosan odnos s Bogom, zbog čega puni veselja možemo reći Abba, Oče. Abba, Oče. Abba, Oče. Oče, ti trebaš to s radošću reći, ne znaš što ti ja govorim, ti to ponavljaš. To treba biti stav svoj srca. Abba, Oče moj, kralju moj, spasitelju moj, ljubavi moja, ti si mi sve najmilije. Nije to ni moja žena, ni djeca, nije niko od vas. Amen. Niko od vas toga nije vrijedan da mu ja to kažem. Kao što ja nisam jedan tako prema vama, jednako. Ali ti si moj otac, moj spasitelj, moj život, moja radost. Sve što imam od tebe sam primio. I sve ono što je bilo ono staro, lošem životu, grešnom prije Krista, ja znam da sam i onda čuvao. Čak i kad su se loše stvari događale, to čuva sve živi. Pa šta ćeš više od toga, budaletinu onako. I njemu ti trebaš imati srce da mu možeš reći, Abba, Oče, Oče moj. Možeš ti njemu reći, Oče moj, majko moja, brate moj, prijatelj moj, što god hoćeš, Bog nije čovjek ograničen spolno, tako, Bog i duh. Ono što osjećaš, to mu reci, i on će te čuti prihvat. Možeš mu to danas učiti na vjeronauka, ne možete trke jedan ko molite, reći, molite, danas ko što sam te molio i uče, i prvo da ti kaže, ako onda sam te reći, molio zastup. A ko bi s tim bio sretan od nas, ajde, ko bi bio s tim sretan? A on to se kao ono trpi i šuti i kao sve u redu, sve u redu. A ja očekujem čudesa. Živo se sjećam kad se to dogodilo i kad sam stvarno istinski znao da pripadam Bogu. Ja znam, taj prvi put kad sam ušao u životu u crkvu. Haleluja! Ima li kod nas tako svjedočanstvo? Ajde. Haleluja! Prvi put kad sam ušao u crkvu u životu. A ja kad kažem u crkvu, mislim u crkvu općenito, u džamiju, Hare Krishna, hram, što god hoćeš, bilo kakav sveti sakralni objekt. Bija sam samo, natirali mi u četvrtom osnovne kad smo išli na ekskurziju u Zagreb, pa poslije to u katedrali. To su moja duhovna iskustva. Da sam nešto doživio. Zamolio bi to da pa naglavno. I Bog te spasi. I nećeš mu biti zahvalan za to. I nećeš reći da je Božje svjedočanstvo veće od svega. Ma kako nije veće? Bilo mi je kao da sam se zaljubio djevojku. Eto na se. Kad ti ona kaže volim te, ti znaš da ona to u sebi stvarno misli i misliš da je luda, zašto bi na mene volila? Mislim, ima je toliko lipših, pametnijih, bogatijih od mene, svašta. Ako vi mislite da vi zaslužujete nekoga ili neku nešto posebno, šta je s vama? Ma ko da zaslužuje to da ti Bog da drugu osobu da ti bude potpora u životu? Ko to zasluže? Niko. I on, ono, i... Nećemo se vraćati u prošlost, ali bilo je, ne možeš da nije bilo. I onda kad ti Bog da takvu osobu, to treba cijeniti, čuvat ko blag. Bez obzira što je, kako je. A pogotovo ako s tobom je u Kristu, tu, ma tu ti nema spas. Tu te Bog čisti, teše, pere, ispire, klorira, poliva, onim, kako se onaj otrov, šta se zabranja s vremenom, ono što se prašili zraka, de, nešto. Ciklo, e, di, ti i vi, sa svi te prska, da te posvijeti. Šta ti? A imamo jedni drugi u glavu, ovdje kao braća i sestre, pa ti ćeš boljeg dana. Da ne moraš govoriti ovima. Ima reci jednu, oni će 10 reći nakon toga. I znači sutra ne cira film, znači ispostavu Njemačku. Bolje od tebe šta je u tvoj životu. Samo ti njima govori. Može se meni povjeriti, ne boli. Ona te voli usprkos tvog nosa, tvojih uša, vidi, i glupog pogleda. Ona te voli, ona je zaljubljena u tebe. I to je ono, takav treba odnos Krista. On mene ljubi ovako kakav ja jesam.
I ja bih se trebao zaholiti. I umisli sebe da nešto vrijedi. Zapravo što si duže u Kristu, sve ćeš imati slabiju sliku sebe. Značiš da to ljubi prihvaća, ali ćeš sebe vidjeti sve manjim i manjim i manjim i manjim. Jer on mora rasti, ja, a slani sve se umanjivati. I on će zgraditi zdravi odnos, ti ćeš znati da te on ljubi, ti ćeš biti sretna osoba. Ali ćeš znati da si bezvrijedan, ko prašina što vita nosi van. Ne vrediš ništa. I nisi znao ništa. A on učinio da si njegov sin i kćer. A reci to ljudima na ulici. Ja sam Boži sin. Ako isto, kamenovat ćete odmah. A nije tako, ja sam Boža kćer. Šta si ti? Ovdje si lako zna kako se prva ženama postupa, tako da tu ne moraš ništa ni reći, samo i pogledaj. Oni znaju kako ovdje sa ženama se sve nježno radi. Kako ljubav raste, vi se stvarno poznajete, radost, čuđenje, veselost, prave ljubavi raste se više i više. To je tako i još više sigurnost koju nam Bog daje našem odnosu s njim, puninu božanstva. Svjedok je jednostavno netko ko govori ono što je vidio i čuo. Zato ono nisu svjedoci što sam ih ja spomenuo na početku. Oni Krista Isusa nisu vidjeli, oni njega ne vjeruju. Oni nisu nikakvi svjedoci, oni su... Ipak moramo biti politički korektni. Oni su sekta. Jer ono što oni govore je laž. Što bi ja trebalo reći da je to istina, da se to možda vraća u jedan slučaj. Daleko to bilo od mene da ja to ikad kažem. Nek odmah Bog baci paka. Oni su sekta i kult koji ne priznaju utjelovljenje božanstva u Kristu Isusu. Točka, tu se nema više ništa za priču. To što oni žive moralno. Što se o mene briga kako oni žive? Od kad se te ljudi spašavaju po tome kako žive? Da se spašavaju po tome što su po milošću spašeni? A milost dolazi kroz koga? Ne može biti kršćan ni politički korektan. I zato ne možeš biti kršćan i biti političar, to ne moguće. Ja ne mogu to zamisliti, kako možeš? Kako ja mogu sad sudjelovati u ovim paradama? Ajde je folk parada. Pa kao nadam se veseli, nego ove parade sada. I ja im dajem punu podršku. Daj da njima punu podršku, da se pokaju obrati, isto koji i mi. Zato im dajem uvijek podršku, uvijek su dobrodošli. A za ovo drugo nikakvu podršku ne dajem. Kad se od nekog traži da svjedoči na sudu, ovo je zadnji primjer, od njega se ne traži propovijed o mnogim teološkim činjenicama koje je možda naučio. Potrebno je predstaviti jednostavne činjenice onom što osoba zna, kao što se ja genijalno svjedočio sestri, to ste već svi čuli. Čvrsto vjerujem da ovo je jedna od očiglednih slabosti današnjih lokalnih crkava. Previše oni koji osjećaju da ne mogu obavljati učinkovit posao za Krista, jer ne znaju puno biblijskih stihova, riječi na grčkom, hebrejskom, latinskom, ne znam ja, pa koga to briga? Ti njima samo trebaš reći Isus te ljubi, ali ti se moraš pokajati. Ne Isus te ljubi, to nije dovoljno. Nego Isus te ljubi, a će se stvarno zaljubiti u tebe kad se pokaješ. I kad se obratiš. A onda Isus te ljubi dođu marat. To nije svjedočenje, to je mamljenje, to vabiš ljudi. Vabiš ih, laži. Dođi, Bog ti učini čudo za tebe. Kako je to svjedočanstvo? Petar je rekao židovima. Dođite! Mesija će učiniti čudo za vas, neću on ja sad točno govori koji da se ne bi vi sablaznili. I ne morate se krstiti, ne morate ništa. Samo dođite među nas, pa ćemo mi polagati ruke na vas. Nego mi reka ono što se ide. Lako je da onako vas kupiš, koja ne bi, evo, plus ovi turisti sad kreće ujutra. Pa doći tišće ovdje odmah. Reci, dijelimo besplatno nešto. Mladi, dobrodošli. Na neobavezno druženje. U ugodnoj atmosferi. Šta je vama? I napuni se crkva, ali ja... Zato je meni pata Jameson je bil drav. Ja se s njim slažem 101%. To nije crkva. U crkvi su živi mrtvaci. Znači, oni koji su umrli, pa su uskrsli. A tamo su samo mrtvaci. I da li je mrtvaci? Koji žive mrtve živote. I misle da zato što dođu i što viknu par puta Haleluja, Ješua dođi, i to je sve super. I Bog i za to prihvaća. A pjevali smo, evo ga, preskače, dolazi. On dolazi. Ne možemo mi to izračunati koliko tom brzinom dolazi. Ali on dolazi. Po koga dolazi? Po crkvu, bez? Onda što ja sebi umišljam? Da ima vremena trošiti na...
To je jednako velito, moram se opustiti, ja sam čovjek. Ja imam dušu i svoje ljudske potrebe. Bog to sve razumije. Ako griješiš, nemoj se kajat prikolito. Svatko tko ima pravo svjedočanstvo duha o sebi, prešao je smrti u životu Kristu, može reći bližnjima što se dogodilo. Što je vidio, što je čuo. I to je ono za što si ti odgovoran. Amen? Ništa više od toga. U evanđelju po Ivanu Isus je izliječio slijepog čovjeka. Slijepac je znao da mu se nešto dogodilo, mogao je vidjeti. Kad su ga pitali kako se to dogodilo, on je rekao, stavio mi je blato na oči, ja se umio vidim. Ivan 9.15 i medicina padne u nesvijest, gotovo. Pljunija mi, stavio mi blato, udrija me šakom, tako neke stvari. Od sada, ako ima neko probleme sa žuču jetrom, želucom, brat Ivica liječi šakom u stomak. Sad medicina to kaže, ne, ni slučajno, pa ne, izazvat će te upale procese, prokrvarit će. Čovjek oživio nakon toga, uskrsnije. Ženic. Aj sad ti to shvati. I to kad ga je zveknija, mene zabudu. Bila ono, stani, pripremi se, da. A kako se ti pripremi da to neko zvekne? Ne može ti pripremi nikako. Ali dogodilo se čudo. Čudo se dogodilo. Oni su mu rekli, ne možeš vidjeti jer danas je subota, niko ne može ozdraviti u subotu. Jao, kad bi ja vam mogao to izraziti riječima, šta ja sam mislim. Toliko su ljubili svoj narod i svoje ljudi. Oni nisu mogli ništa učiniti jer u njima nije bilo života. Nikome nisu mogli pomoći, niti su htjeli. I pojavi se neko ko želi pomoć čovjeku i oni mu kažu, to je bilo danas, ne smiješ to raditi, danas se nedjelja. Nema da me ko pita da se molimo za ozdravljenje nedjeljom, slučajno. Nema toga. Imate još 6 dana u tjednu drugih, radite. Ostavite mi nedjelju na miru. Hej! A di to piše u zakonu? Zakon kaže, sjeti se da svetkuješ dan subotnji, ali Isus kaže, subotan obrezujete djecu, ako padne dan, ospina, subota obrezuje se bez grijeha. Subotan, koliko ja znam, kad imaš krave stoku, ti preskačeš nedjelju, tako, ne daješ im ništa nedjelju. Nek pate. Nek crknu polu rećini bez vode. Znači, daješ im, kuha se, jede se, pije se. Ako ti neko upadne stoka, kaže Isus u bunar, izvučeš je. Čak kaže u zakonu, ako je neprijatelj u tvojome stoka nastala, ti je uzmi, odvedi mu je kući. Nigdje zakon ne kaže, subotu ne smiješ činiti dobro. Samo zlo. A po njima je bilo tako. Možeš učiniti što ćeš, ali nemoj pomoć slučajno bližnjima. Jer nikad ljubav Božju nisu poznali. I zato mi imamo svjedočanstvo Kristovu, jer je ljubav Božja zavladala našim bićima, kaže riječ Božja. Jer jedan je umro za sve, da oni više ne žive za sebe, nego za onoga koji je umro za njih. I zato možeš ljubiti, spreman si pomoći ljudima koji god je dan. Nego ja ono čega, 24.00, ha ha, 24 sata ne mora nikome pomagati. I ovo da su dva djena, tako, dva od dana u tjednu. Kao da je na godišnju, da nikome ne pomaže ta tri tjedna. Nema. Isključen sam. Istajljeni čovjek odgovori, ne znam teološki smisao od svega ovoga što se dogodilo, ali znam, bio sam slijep i sad mogu vidjeti. Ovaj čovjek nije imao znanje, ali je znao što je doživio. Mnogi ljudi imaju pogrešnu predrasudu kako je svjedočanstvo i svjedok za Isusa Krista osoba koja gnjavi ljude, gure mrligu za vrat. Ja ću reći ovako, neki smo od nas takvi bili, ali hvala Bogu više nismo takvi. Da davimo sve i svakoga svugdje kad treba i kad ne treba, da niti ne tražimo Božju vodu, ni milost, ni pitanje, uopće, jer treba govoriti ili svjedočiti. Jer Isus nije išao bez veze ulicu, ni svima, nego je svaki put tražio vodstvo da mu Otac pokaže. I s razlogom je ostao na samarijanskom onom zdencu i poslao učeniku jer je znao da će doći samarijanka da je može u miru svjedočiti. Jer da su tu bili apostoli, oni bi rekli, ne Isus, ako Boga znaš. Ne možeš najgore, ne najgore nešto što postoji na zemlji, ne samarijanka. Ona ti je pola pola. Ona je malo naša, malo i njihova. Ne smiješ njoj svjedočiti. I Isus je čekao da ih je poslao, idite kuplje, tamo će vape, jedite, ajde. Samo jedite za mi. Ustavim na miru. Da može učiniti ono što treba učiniti. I kad je on učinio, tek su se onda vratili, jesi vidjeli? Sve je bilo namišljeno, točno. I onda su oni kao, priča se sa Marijanom, govori Petar i ono, Bože me sačuva šta je učitelj danas. Šta mu je danas, da ga nije sunce u drugu glavu? Kako može s njom pričati, ej?
on učitelj, Mesija. Pa je, a mu nisam ja rekao da je Mesija, Krist pomazanije. Ne može on njoj govoriti nikako, znanja sve. I žena onda ugradi, što se dogodi? Dotrče svi uzgrada da upoznaje tog čovjeka. I Isus ostane s Petrom i ovim nesretnim učenicima dva dana u Samariji. Dva dana ih je zadržao tamo i nisu se unečistili. A kasnije čitaš kako Pavao ispravlja Petra, jer je odlučio isto jednog dana opet da će postati pobožan Židom. I onda je izbjegavao pogane kao što smo mi. I nije htio s njima biti na ručku jer se služila svinjetina, vjerojatno nešto, šta god bi jeli, što oni nisu jeli. Pa kaže, čak se Barnaba, njegova desna ruka svojevremeno, čovjek koji ga je doveo u crkvu, i on je napu posjetio kao veliki Židovac. I onda kaže, Pavo, ali ja sam i svima lice rekao, kako vas nije sramota, kako se to ponašate, kako je to stav prema ljudima u Kristu. Otkad to Isus gleda, ko je, koji, što je, što. I onda kad gledaš, ne može nikako Petar biti Pavo. Toliko grešaka je promašao u njegovom životu, a malo svijetli trenutak. Bolje bi Pavao bio daleko od njega, daleko bolje. A da ne spominjem to što je najgore svi Židovi. Nemaš koga izabrati za Pavla od apostola, sve Židovi. To je najstrašnije. Nikako to riješi. Jesmo li gotovi? Krista svjedočimo uglavnom svojim životom i djelima, a najmanje govorom. Amen. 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 Viš da smo gotovi? Amen. Haleluja. Ajmo se gledati na kraj. Gdje se?